prijatelji, a napose branitelji ove postrojbe Gavran 2, dragi prijatelji, nećete vjerovati koliko sam oduševljen što sam ovdje danas s vama. I zahvaljujem ovom dragom prijatelju, generalu Rojsu, koji me je nazvao prije tek 2 tjedna i rekao i pozvao da dođem ovdje, i odmah vam moram reći, nisam odugovlačio ni jednu minutu, odmah sam rekao dolazim i evo me tu među vama, ali posebno mi je drago jer ovo je moj kraj. Kraj u kojem sam kao dijete dolazio iz Bosne i provodio raspuste, ljetne raspuste. I sjećam se kako sam sa 10 godina nizao duhan i bilo i još mnogo toga. I vjerujte mi, upravo to iskustvo koje sam ovdje dobio sa 10-12 godina dalo je pečat mojoj budućnosti i evo danas dijelim s vama tu radost i s ponosom kažem da sam iz Bijakovića, odnosno Međugorja, i promoviram Međugorje na svakom koraku. Međutim, danas zaista mi je drago da mogu odati dužnu počast svim poginulim braniteljima, da mogu s pijetetom podijeliti i priznati njihov doprinos i svim žrtvama koje su omogućile i darovale nam slobodu, slobodu koja je Hrvatska čekala godinama, ako ne i stoljećima. I zaista nema riječi koliko im trebamo biti zahvalni. Ja isto tako želim naglasiti, ja toliko cijenim doprinos branitelja, toliko, jer su oni danas nama poklonili prije 30 godina Hrvatsku državu koju smo sanjali stoljećima. Još bih dodao, žao mi je da se njihov doprinos potiskuje i ne smijemo dozvoliti, trebamo odati njima priznanje. Podijelit ću s vama samo stihove pjesme koje sam napisao i poklonio Vukovaru, gradu heroju, i ta moja pjesma završava ovim stihovima. Klanjamo vam se, branitelji sveti, što Hrvatska vječno će da svijetli. Za sve one koji više nema, molit ćemo u sva buduća vremena. I hvala im do neba. A dragi prijatelji, da bi upoznali Antona Kikaša u drugom svjetlu, a to je dan nakon Oluje napisao sam pjesmu Hrvatska je samo jedna. I između tih stihova koji prva strofa počinje, čekali smo, dočekali da i nama sunce grane, živote su mnogi dali za sve nove bolje dane. Ali najdraža mi je strofa koju promoviram na mojoj televiziji, sve do neba nek se čuje, neka svijetom odjekuje, Hrvatska je samo jedna, nema zlata tako vrijedna. I mi, dragi prijatelji, ispričavam se što vam uzeo malo vremena, i mi, dragi prijatelji, trebamo biti ponosni i trebamo promovirati istinu u Hrvatskoj. A ja, vjerujte mi, 40 godina živim, odnosno živim 50, ali 40 godina promoviram istinu u Hrvatskoj, jer upravo nam to treba. I ja na mojoj televiziji već 9 godina to činim, ali ne promoviram samo istinu, nego pokazujem svo bogatstvo Hrvatske i povijesno, ali iznad svega i naše vatrene,
koji su ponos nacije i hvala im za ono što čine. Ajmo jedan aplauz za naše patrijarhe. I ima još jedna divna pjesma koja nosi naslov Hrvatska. A slušajte kako idu ti sitori, Tomislav Bralić i Klapa Intrade pjeva. Bože, hvala ti što sam Hrvat, što svaki dobar čovjek i moj je brat. Kažu da smo mali narod mi, a da su neki drugi veliki. Ma kad se voli, mi smo velesila jer nas čuva Velebita Vila. I jesmo velesila i to smo pokazali. Najviše ističem i promoviram, pokazali smo u Brazilu kada smo između 207 država bili treća država na svijetu po broju osvojenih zlatnih medalja u odnosu na broj stanovnika. Ali to nije sve, nego smo bili prva država u Europi koja je osvojila najviše zlatnih medalja u odnosu na broj stanovnika. I našim sportašima isto treba odati priznanje i jedan aplauz. I hvala vam, dragi prijatelji, što ste mi podarili ovih par minuta da podijelim s vama. Dozvolite mi samo da vam ispričam jedan interesantan detalj. A evo za kraj, ja na mojoj televiziji imam špicu koja traje minut i pol. I na toj špici, moja špica počinje sa kraljom Tomislavom i piše na engleskom Kingu Croatia 1925. godina, onda pokazuje Meštrovića pa Dubrovnik i sve ostale gradove. I onda sam tu uvrstio u toj mojoj špici, koja je usput dobila srebrnu medalju na najvećem festivalu u travnju ove godine u Houstonu. Osvojila je srebrnu medalju. Ja sam uvrstio Međugorje. I znate šta mi se desilo? Napali su me upravo građani Bosne i Hercegovine i traži da mi se oduzme lajsnis jer sam uvrstio Međugorje među hrvatske gradove i time sam htio prisvojiti Herceg Bosnu Hrvatskoj. I pobjedio sam, vjerujte mi, pobjedio sam ju. Kune vam se, prijatelji, imam, zahvaljujući moje suradnje sa čelnim ljudima televizijske stanice u Kanadi, oni su mi dali pisma njihova u kojima napadaju hrvatski narod da je genocida. I onda sam ja napisao i prihvatili su sve moje podeske i nastavili i dozvolili mi da nastavljam i promoviram Međugorje. Hvala vam, neka Bog čuva hrvatski narod. Hvala još jedan.